Općinski odbor naše stranke Lukovac u petak je održao svoj prvi promotivni skup na kome su predstavljeni kandidati i program stranke na predstojećim lokalnim izborima. Predsjednik naše stranke Lukovac Nusret Ćurović kazao je da će u svojoj kampanji potencirati uređenje prostora kao temeljnu aktivnost u lokalnoj zajednici, a fokusirat će se prvenstveno na prostorni plan općine Lukovac, pri čemu će, ukoliko uđe u općinsko vijeće, inicirati značajne promjene na istom. Mi ćemo našu kampanju, koju ste vjerovatno već prepoznali pod sloganom Budimo dobre komšije, voditi u ovih mjesec dana i upravo u skladu sa tim sloganom pokušati u saradnji sa građanima doći do onih problema i inicijativa koje su za njih bitne, koje su bitne za ovu opštinu, za sve njene stanovnike i potražiti rješenja kako da ih riješimo, kako da poboljšamo stanje u našoj lokalnoj zajednici i kako da budemo upravo bolje komšije, solidarnije, spremnije da pomognemo jedni drugima, kako mi to uobičavamo reći u ovim našim krajevima, da svako počisti svoje dvorište ispred svog praga, a onda zajedno komšijski i ono što nas spaja. Pozivam vas sve da dođete, da obiđete naše štandove, da razgovarate sa našim članovima, sa našim kandidatima sa liste, da im prenesete ono što smatrate da bi trebalo uraditi na drugi način, da kažete šta su vaše inicijative i šta su vaša razmišljanja u pogledu uređenja ovog prostora i mi ćemo u našoj kampanji prvenstveno potencirati uređenje prostora kao temeljnu aktivnost u lokalnoj zajednici koja obuhvata sve što je važno za jedan funkcionalan i efikasan život stanovnika te zajednice. Prisutnima se također obratila i Nasiha Pozder, potpredsjednica naše stranke, a za sve građane općine Lukovac poslana je poruka da samo zajedno sa njima mogu napraviti pozitivne promjene.